Nikola Veočić, diplomirani inženjer strojarstva, rođen 1943. u Tuzli, a nakon rođenja sljedećih 20 godina živi u Beravcima, te srednju tehničku školu pohađa u Slavonskom Brodu. Nakon visokoškolskog obrazovanja u Sarajevu i dugogodišnjeg rada u tvornici Bratstvo u Novom Travniku, gdje je za svoj rad bio cijenjen i nagrađivan, 1990. godine prelazi u tvornicu Đuro Đaković Alatnica, gdje je zatekao tešku gospodarsku situaciju zbog nemogućnosti naplate potraživanja, nezaposlenosti i mnoštva stečajeva. Njegovom zaslugom Alatnica je uspjela naplatiti u to vrijeme gotovo nemoguća klirinška potraživanja, a što je omogućilo stanoviti predah kako bi se tvrtka mogla preorijentirati na proizvodnju za potrebe Hrvatske vojske. Đuro Đaković Alatnica je na početku Domovinskog rata imala posebno mjesto u realizaciji lokalnih inicijativa i planova o pokretanju vlastite proizvodnje oružja i streljiva radi poboljšanja sustava obrane. Zahvaljujući njegovom iznimnom radnom iskustvu u proizvodnji vojnih i namjenskih proizvoda i brojnim kontaktima, došlo je do uspostave neraskidivih veza s ljudima i tvrtkama iz Srednje Bosne te inozemnih partnera, a što je u toj preorijentiranoj proizvodnji uz svesrdno zalaganje Slavonsko-brodskog kriznog štaba, predstavnika tadašnje općine, vanjskih suradnika, inženjera i radnika, dovelo do proizvoda vojne namjene, prve verificirane hrvatske strojnice, automatske puške Šokac, prigušivača PG-9, cjelovitog proizvoda rakete 128 mm za višecjevni bacač raketa VBR i ručne bombe koja je rađena u više varijanti. Proizvedeno je oko 60.000 komada raketa za VBR, a uoči vojno-redarstvene operacije Oluja 1995. godine u jednom mjesecu proizvedeno ih je 5.000. U mirnodopsko vrijeme tvrtka je bila jedini hrvatski proizvođač protugradnih raketa, te uspješna u poslu zapošljavala je brojne hrvatske branitelje. Unatoč teškoj i dugotrajnoj borbi uprave i radnika, posao je 2005. godine izgubljen u konkurenciji na tržištu. Poslije završetka Domovinskog rata, tvrtka Đuro Đaković Alatnica napušta vojni program i prelazi na projektiranje i izradu metalnih kalupa i alata za izradu proizvoda iz lima, aluminijskih slitina, polimera i ostalih materijala uz upotrebu 3D CAD/CAM sustava Pro Engineer, izradi držača alata za CNC strojeve, izradi rezervnih dijelova za strojeve i uređaje, te uslugama strojne i toplinske obrade. Kako bi zahvalili za dugogodišnje iznimno zalaganje na podizanju gospodarskog ugleda tvrtke Đuro Đaković Alatnica te ostvarene uspješne rezultate proizvodnog programa vojne namjene na dobrobit grada i građana Slavonskog Broda, dodjeljuje se javno priznanje i nagrada Grb grada Slavonskog Broda.